Sad bih samo prokomentirao izbore u Splitu, gdje je Domovinski pokret ostvario fenomenalan rezultat. Uzeo je dva gradska vijećnika. Nismo imali u prošlim, prije godinu dana kad su izbori bili, nismo bili prešli prag, sada smo prešli prag. Okupili smo oko Domovinskog pokreta i Hrvatske suvereniste i HSP i demokratsku kršćansku stranku. Okupili smo sve oko sebe, izašli smo na izbore, dobili smo dva vijećnika. Koliko je dobio jedan SDP, koji je stranka stara 32 godine, koliko je dobio i Most, koji je prije imao tri vijećnika, sad ima dva vijećnika. Znači, jedini uspjeh splitskih izbora je Puljak, po meni nažalost, i Domovinski pokret, koji je napravio sa našim kandidatom Arisom Zlodrom fenomenalan rezultat i dobili smo dva vijećnika u gradu Splitu. Sad će se vidjeti samo ko će koalirati sa gospodinom Puljkom, a to se već vidi iz aviona, da je to Most, koji zapravo pokušava to preslikati i na državnu razinu, gdje pokušava prodati floskulu da se ideologija ostavi po strani, da se treba ići u programsku suradnju. Ja bih samo htio reći da je politika prvo ideologija, a onda sve ostalo.